Evo, pozdrav svima. Želimo vas danas obavijestiti da smo skupili potpise za novu sjednicu odbora za pomorstvo, promet i infrastrukturu. Potpisalo je 6 zastupnika i na temi alarmantno stanje u Jadroliniji, sigurnost trajektnog prometa u Hrvatskoj te životna ugroženost posade putnika na trajektima Jadrolinije. Mi smo bili strpljivi nakon svih ovih događanja, pogotovo nakon lastova, nakon kojeg su se ponovo zaredale brojne nesreće na trajektima. Čekali smo izvještaj, vidjeli smo da je izašla neslužbena verzija tog izvještaja koje ministarstvo nije demantiralo. Stoga pretpostavljamo da ono što unutra piše znači da nije uspostavljen sustav sigurnosti na trajektima Jadrolinije, gdje se naravno je najveća odgovornost na upravi i predsjedniku uprave. Nakon toga imali smo još 2 nezgode, a to je da je pala rampa na trajektu Supetar. Srećom, evo, nije u Supetru, od kud sam ja, tamo je već rampa jednom pala. I sad smo imali situaciju na trajektu Vladimir Nazor da se nije htjela spustiti rampa. Jutro sam bila na radiju također na ovoj temi gdje je predstavnik sindikata kazao da u posljednjih godinu dana ima 14 nesreća, odnosno situacija na trajektima Jadrolinija, a mi evo upoznati smo i nažalost sa Lastovom, sa Tinom Ujevićom, sa Oliverom. Pa jutros u Slobodnoj Dalmaciji imamo ovakav naslov. Moli se registar i ministarstvo da povuku trajekt Oliver iz službe. To je inače trajekt koji je nabavljen nedavno kao obećanje predsjednika uprave da će modernizirati flotu i da će ponuditi novije i moderne i suvremene trajekte. A evo, sa trajektom Oliver od prvog dana od kad je nabavljen imamo probleme. Mislim da je pitanje Jadrolinije puno složenije. 3 teme koje želimo otvoriti, to je prije svega nabavke starih dotrajalih trajekata, sporne nabavke, plaćanje i preplaćivanje trajekata i katamarana, na što je upozorio i predsjednik nadzornog odbora kad je dao ostavku, znači čovjek iz sustava, osoba koja je dovedena u nadzorni odbor da kontrolira upravu, sama je napisala koje su nepravilnosti bile. Dalje, sustav sigurnosti na trajektima, što je potvrdio ovaj izvještaj. Nažalost, nemamo još službenu verziju. Ne znam što se čeka. Možda se čeka da se dogovore da li premijer ili predsjednik skupštine, premijer, predsjednik uprave, ko će u konačnici preuzeti odgovornost za ovo sve što se dešava u našoj najvažnijoj strateškoj tvrtci. I naravno, evo, to su teme o kojima želimo raspraviti. Smatramo da smo došli do točke gdje se treba govoriti o političkoj odgovornosti. I mene prije svega zanima kada će doći službena verzija ovog izvješća i koliko se još treba čekati da se sigurnost u Jadroliniji počne mijenjati na bolje, odnosno da sustav profunkcionira i da se makne ova nesposobna uprava.